Poštovani predsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege, dobro jutro svima. Najprije ja ću na drugu temu, ali možda isto jednako bitnu, pogotovo za građane ove zemlje, to je odluka Ustavnog suda RH od 10. ožujka ove godine gdje već drugi put i to povodom tužbe rektora Sveučilišta u Zagrebu Borasa i 4 pravna fakulteta sud donio odluku o ukidanju odredba Zakona o hrvatskom kvalifikacijskom okviru. Na temelju te odluke Ustavnog suda ukinuti dio zakona na način da se diskriminiraju i diskreditiraju studenti stručnih i specijalističkih studija u odnosu na one sveučilišnog studija. Argumentacija iz obrazloženja ove sudske odluke u potpunosti je odvojena od životne realnosti i prijeti dovođenjem do ozbiljnih problema za studente stručnih studija na visokoobrazovnim institucijama, ali i zakonodavaca, što smatramo nedopustivim i u suprotnosti sa politikama i praksom EU te Europskim kvalifikacijskim okvirom. U većini zemalja EU ovakav scenarij apsolutno je nemoguć, a EU preporučuje primjenu Europskog kvalifikacijskog okvira. Primijeni li se ustavna odluka retroaktivno, to ne usvoje li se ove izmjene i dopune zakona do 31. prosinca ove godine, osim trenutačno 55.000 studenata stručnih studija, još oko 50.000 je onih koji su završili te studije i ostat će bez pravne kvalifikacije, odnosno pri zapošljavanju će imati posljednju kvalifikaciju propisanu zakonom, a to je srednjoškolsko obrazovanje. Zbog toga može doći do velikih problema u funkcioniranju različitih sustava države, kao i do problema u svezi s njihovim nesmetanim funkcioniranjem. Kao primjer mogu vam navesti samo Visoku policijsku školu ili zdravstvena veleučilišta gdje se školuju primjerice medicinske sestre i ostale medicinske profesije ili policijski službenici koji navedenom odlukom su stavljeni u nezavisan položaj. Može li se zamisliti šta bi se dogodilo da prijeko nam potrebni kadar ostane bez svoje kvalifikacije, odnosno da im se kvalifikacija umanji. To dovodi u pitanje njihove kvalifikacije za poslove koje trenutno obavljaju, a svi znamo da je veliki deficit osoba u tim službama. Može doći do urušavanja pojedinih dijelova službe ako će se doslovno ova odluka primjenjivati. Ovo je ozbiljan problem i posljedica je loše komunikacije između sveučilišta i ministarstva u prošlom sazivu Vlade, tj. šuma u komunikaciji između rektora Borasa i bivše ministrice gđe. Blaženke Divjak. Mi kao liberali se protivimo postojećem pravnom vakuumu i zbog toga inzistiramo na njegovom otklanjanju, kao što se i zalažemo za što brže usvajanje europskih standarda, a oštro osuđujemo suprotne i regresivne trendove udaljavanja od europskog standarda, kao što je u slučaju u pogledu ovog problema. Naime, postojeća pravna situacija ugrožava i ostvarivanje temeljnih načela funkcioniranja i djelovanja EU, kao što je prekogranična mobilnost, odnosno u ovom slučaju sloboda kretanja u obrazovanju gdje postoje jednaki i ujednačeni standardi kojima se protive pojedine struke. Smatramo da postojanje stabilnih zakona važno jamstvo osobnih sloboda jer je cilj svakog zakona postizanje pravne sigurnosti kako se bi osigurala mogućnost i perspektive građana. U svezi ovog iznesenog podnio sam i zastupničko pitanje Vladi